zakonski moguće ova najava koja se kaže stokirati subvencije onima koji ne vrate cijene prema nalogu vlade? Je li to izvedeno? Pa dobro, pitanje je kako ćete vi utvrditi zbog čega je dignuta cijena. To je prvo pitanje. Ja ne znam kako to na tržištu uopće utvrditi. Zato smo mi rekli nemojte sada gurati euro jer nećete znati zbog čega raste cijene. Rastu li cijene zbog tiskanja novca u Europskoj centralnoj banci zbog epidemioloških mjera? Rastu li cijene zbog energetske krize? Rastu li cijene dakle zbog uvođenja eura pa koriste neki situaciju u mutnom, vrlo vjerojatno koriste za dizanje cijena. Dakle, ovo je bio najgori trenutak u kojem vi uopće ne možete kontrolirati što se događa, a još uz to niste ni kontrolirali, jer u ovih godinu dana niste stvorili preduvjete da to napravite. I sad ćete vi, dakle, taj svoj aljkav posao koji ste napravili, ići ispraviti tako. Ja mislim da je to nemoguće. Uvjeren sam da će s vremenom cijene padati. Padat će iz razloga što se širi pesimizam među hrvatskim građanima. Ja sam uvjeren da mnogi od vas ovdje na neke stvari koje ste trošili novac sad razmišljate hoćete li trošiti na to novac. Doće do pada cijena, ali nažalost doći će i do recesije. Jer pesimizam nužno dovodi do recesije i jednostavno takva je situacija i bit će i u velikim europskim zemljama. To će se sve preliti na nas. Vidjeli ste da prognoze rasta hrvatskog BDP-a i ostalog da su prepolovljene i situacija će biti nažalost lošija, ali ja ne bih odustao od ove zemlje. Ova zemlja ima ogromne potencijale i ja sam uvjeren da čak i ova kriza, ova recesija koje nam dolaze su prilika za Hrvatsku da vidimo što moramo mijenjati u našem gospodarstvu, u javnoj upravi, u broju naših teritorijalnih jedinica, dakle naših gradova, općina, dakle koje promjene trebamo napraviti. Isto tako da ova Hrvatska uza sve svoje probleme je jedna od najsigurnijih zemalja na svijetu i moramo vidjeti sada kako one koji su otišli iz Hrvatske vratiti u Hrvatsku, dakle i da vratimo konačno taj optimizam. Ali to je moguće jedino sa promjenom vlasti i uvjeren sam da će se to uskoro dogoditi. Znači,